spoznaja lingvista u svijetu, da jednostavno ne postoji nešto što je čist jezik, da nijedan jezik nikad nije bio čist i da samo osobe koje nisu lingvistički obrazovane mogu zastupati tezu da je jezik potrebno čistiti. Vi kažete da je purizam ili čišćenje jezika ekvivalent ksenofobiji i pretjeranoj društvenoj potrebi za razgraničavanjem, odnosno to citirate, ako se ne varam, u knjizi, ili je to vaša misa? Sad više ne znam. Ja citiram u knjizi, mislim, neko je spomenuo ovdje, jedan od akademika u svom prilogu, da mnogo citata ima u knjizi, međutim, ako ste znanstvenik, vi ste dužni citirati sve one koji su prije vas o nekoj temi napisali određene spoznaje. Mm-hmm. Tako i ovo što ste vi rekli, naravno, citat jednog inozemnog znanstvenika. Mm-hmm. Pa da, znači, ljudi koji smatraju da jezik se kvari, ima u svim društvima. Međutim, ono što je razlika, jer to je tipično za laike, istraživači jezika su utvrdili da praktično u svakoj jezičnoj zajednici se može naći ljudi, i obično su to pripadnici starije generacije, koji smatraju da jezik se kvari, da jezik propada, sudeći po tome kako ga koristi mlada generacija. To se smatra da je to dio onog mita o zlatnom dobu, uvjerenja da je nekad postalo neko idealno stanje jezika koje se trebamo ponovo vratiti. Međutim, činjenica je, ne postoji stanje jezika idealno za sva vremena. Dobro, a što ćemo sa onim novotarijama, da tako kažem, u jeziku? Pa ajmo pokušavati govoriti u primjerima. Ja ću vas pitati ono što mi novinari i političari u zadnje vrijeme vrlo koristimo, riječ koja se izgovara sa outsourcing ili outsourcanje. Recimo, to je nešto što za golemu većinu ljudi u Hrvatskoj ne predstavlja ništa, jer jednostavno ne znaju što ona znači. Treba li takve situacije izbjegavati, ili je to normalan razvoj jezika, pa će outsourcing sutra biti razumljiv svima i nema potrebe da ga izbjegavamo? Mi ne znamo što će biti sutra. Znanstvenik isto ne može nikad znati što će biti sutra. Ali ono što treba znanstvenik koji je upućen u jezik govoriti, to je da sve promjene koje se događaju u jeziku dolaze iz mase govornika. Jezik se neprestano mijenja i od 19. stoljeća pa do danas jezik se razlikuje. Zašto? Zato što su se promijenili uvjeti života. I jezik se prilagođava, to jest mi ga prilagođavamo promjeni uvjeta života, tako da u stvari jezik u svakoj situaciji, u svako doba, idealan potrebama toga vremena. Što mislite konkretno za ovaj primjer koji sam vam naveo? Kako to ide? Znači, ljudi uzimaju riječi i koriste, orijentirajući se po tome da postignu što veći uspjeh u svojoj okolini. Znači, osoba koja upotrebi tu riječ, ona računa, ovisno situaciji s kim se priča, ja ću napraviti utisak na tu osobu, ispašće da sam obrazovan, znam engleski jezik. Engleski jezik je danas najprestižniji jezik na svijetu. Usput rečeno, jer smo spominjali čistoću i strane riječi, engleski jezik se sastoji 80% od stranih riječi, a kako vidimo, nije ga to ništa upropastilo, nego se proširio po svim kontinentima i ljudi svuda nastoje kroz znanje engleskog jezika pokazati koliko su obrazovani, koliko su upućeni u novu tehnologiju, koliko su moderni, koliko su kozmopoliti. Dakle, jezik engleski nosi sa sobom niz prestižnih svojstava koja su dijelom i rezultat toga što ga govori ogroman broj ljudi u svijetu. Ta prestižna svojstva su i rezultat ekonomske snage država u kojima se govori taj jezik. One su rezultati toga što ljudi smatraju da će znanjem engleskog jezika moći putovati, da će naći možda neki dobar posao negdje u svijetu. Dakle, računaju da će korištenjem engleskog jezika imati u stvari bolji život. Kako vi gledate na to? Ajde da vas ovako pitam, možete mi razdvojiti Snježanu Kordić kao osobu i Snježanu Kordić kao lingvisticu, ali recimo, ja sam se našao u situaciji pre neki dan da sam sjedio s čovjekom koji je bio sve ovo o čemu vi govorite. Dakle, upotrebljavao je hrpu engleskih riječi želeći dočarati na ovaj ili onaj način što misli o određenoj temi. Moram priznati da ja ne znam, jesam ja jezični nacionalist ako mi je sve to u određenom trenutku počelo ići na živce. Ne, naravno da niste. Dakle, o čemu se radi? Radi se o tome, da kažem ponovo, svako od nas želi postići uspjeh kad govori. Znači, konkretno, osoba koja s vama pričala htjela je vas impresionirati. Da, postići efekt, da. I točno. I što? Osoba tada vidi da rezultat koji je htjela postići nije uslijedio i ona sama se korigira sljedeći puta. Znači, to je ta samoregulativa. Svako od nas
donekle i eksperimentira u svom načinu izražavanja, svako od nas ima svoj stil. I naš stil nije ujednačen čitav život. Mi mijenjamo vlastiti stil, mi smatramo da ga unapređujemo, zato što jednostavno prilagođavamo se reakcijama koje dobivamo, povratnim informacijama koje dobimo od sugovornika. Ako vidim da me osoba gleda s divljenjem, ako vidim da je jako ljubazna prema meni, ja ću nastaviti koristiti stil koji sam koristila u tom razgovoru. Ako vidim da osoba na određen način je pokazala nekakvu negativnu reakciju, da nije impresionirana, ja ću eventualno razmisliti i promijeniti svoj stil sljedeći puta. Može, to je ta samoregulativa koja se pokaže. Može li jezik biti prilagođen ovome o čemu vi govorite, odnosno činjenici kakvu reakciju očekujemo od sugovornika? Dakle, možemo i ovako govoriti i onako govoriti. Postoje li neki jezični standardi? Mi možemo govoriti ovako i onako. Stvar je u tome, naravno, da svako od nas raspolaže, to se zove komunikacijska kompetencija, to je, raspoložimo čak sa više stilova, ovisno tome s kim pričamo. Svako od nas priča na jedan način kad razgovara s djetetom od 4 godine, priča na drugčiji način kad razgovara sa šefom, priča na treći način kad razgovara s nekim koji je njemu podređen na poslu, priča na četvrti način kad sa službenicom u banci, na peti način s nekim u disko klubu i tako dalje. I smatra se da je stranca nekoga koje naučio neki jezik, moguće prepoznati kao stranca baš po tome što u stvari ne raspolaže sa svim tim stilovima, nego na ujednačen način priča u svim situacijama. Znači, mi posjedujemo to i prema tome to je nešto što odlično koristimo svi. A vratimo se na temu jezičnog čistunstva, odnosno purizma. Vi u knjizi navodite da je taj purizam bio najviše zastupljen i najviše cvjetao u doba Trećeg Rajha. Možete li opisati situaciju koju ste tamo opisali u knjizi i povući neku paralelu s Hrvatskom jer vi je nalazite? Kad sam malo prije spomenula da u svakom društvu ima takvih pojedinaca koji smatraju da se jezik kvari, da ga treba čistiti, mogu se to nastaviti u vezi s ovim pa reći, razlika međutim od društva do društva, hoće li ti pojedinci dobiti poziciju moći? Hoće li ih poduprijeti političari i omogućiti im da onda kroz udžbenike i kroz medije, na primjer televiziju, usađuju te svoje neznanstvene, nelingvističke poglede u širu populaciju. I to je razlika između današnje Hrvatske i današnje Njemačke. U današnjoj Njemačkoj ne postoje televizijske emisije u kojima bi se govorilo o tome treba čistiti jezik, purizam je pozitivna stvar, vi ne znate dobro ispravno govoriti njemački jezik. Tako nešto ne postoji na njemačkoj televiziji. Tako nešto ne postoji ni u školskim udžbenicima u Njemačkoj. Tako nešto ne postoji u nastavnom planu i programu u Njemačkoj. U Hrvatskoj je situacija suprotna. Spomenuli ste da u knjizi navodim da je u doba Trećeg Rajha to bilo u Njemačkoj. Dakle, u prošlosti Njemačke bila ista situacija, bile su na poziciji moći osobe koje su govorile treba čistiti njemački jezik, treba vraćati ono što je bilo u stara vremena, treba tjerati strane riječi van. I to je bilo znači tada i to je bilo također i u fašističkoj, u doba fašizma u Italiji. I sva istraživanja pokazuju da doista postoji povezanost između purizma i nacionalizma. Da je purizam sredstvo usađivanja i širenja nacionalizma. Jer se ljude uvježbava da na sve gledaju kao, recimo u slučaju Hrvatske, sve klasificiraju ili kao hrvatsko ili kao nehrvatsko i da onda što je hrvatsko proglašavaju dobrim, što dolazi navodno iz vlastite nacije, jer u stvari za riječ je upitno, većinom ne dolazi iz vlastite nacije. Ali dakle, da ono što se smatra da dolazi iz vlastite nacije gledaju kao pozitivno, kao dobro, a ono što navodno dolazi ili doista dolazi iz drugih nacija da se klasificira kao štetno i kao zlo. Znači, jačanje nacionalizma se postiže kroz purizam, a purizam je potpuno suprotan od znanosti. Da pokušavamo gledatelju to nekako plastično prikazati ovo o čemu govorite, opet ću se vratiti na riječ outsourcing. Što mislite? Treba li se prema njoj određivati na način da je ona bolja za korištenje od recimo neke hrvatske riječi koja bi bila izmještanje poslova? Treba li koristiti ovu razumljiviju riječ, da tako kažem, ili je sasvim svejedno po vama? Dakle, ajmo ovako. Ljudi koji se izražavaju u svakodnevnom govoru, naspram ljudi poput mene koji rade u javnom mediju. Dakle, kakva je tu stvar konkretno sa ovom riječi? Pokušavam kroz jedan primjer objasniti ovo o čemu govorim. Stvar je u tome, mene ne iznenađalo pitanje, zato što kroz djelovanje naših jezikoslovaca je došlo do toga da ljudi misle jezik to je samo ispravno ili neispravno. Međutim, u lingvistici je poznato da
ne može se tako gledati na jezik. Znači, već pola stoljeća lingvisti u svijetu opisuju jezik. Oni su potpuno odbacili pogled na jezik koji bi govorio ovo je dobro, ovo je loše, ovo je ispravna riječ, ovo je neispravna riječ. Znači, smatra se da je ključ lingvistike kao znanosti opisivati jezičnu upotrebu, bilježiti kako ljudi koriste jezik, a ne propisivati ljudima kako treba koristiti jezik. Naime, svojstvo svake znanosti je da opisuje stvarnost. Nijedna znanost ne može propisivati stvarnost. Dobro, lingvistika je također znanost. Neka je to tako za, da tako kažem, obične ljude. Ali mogu li ja sebi kao televizijski voditelj dozvoliti da upotrebljavam riječi ili jednu riječ ili više njih koje recimo ne razumije 90% ljudi? Neko, mora li neko voditi računa o tome? Vodite vi računa o tome sami. Mm. Znači, tu je ponovo ta samoregulativa koja je osnovno svojstvo jezika i koja omogućava da se jezik ni ne kvari, ni ne propada, nego da je uvijek u stvari izvrstan, zato što se mi sami govornici stalno korigiramo. Mi sami stalno taj jezik glancamo, dorađujemo, sređujemo. Znači, vi uvijek dobijete povratnu informaciju i ta informacija je ili pozitivna ili negativna. I vi, naravno, onda svoju jezičnu upotrebu ravnate prema tome. A vi imate i zanimljivo stajalište oko lektora. Koja je njihova uloga? Dakle, ja evo imam ovdje napisano par stranica teksta u pripremi ove emisije. Pročitao sam knjigu Jezik i nacionalizam i pročitao sam još neke članke o vama i pripremio sam si neka pitanja. E sada, pretpostavka je da ja sad sve to moram odnijeti lektoru, jer ako nešto čitam, da to treba biti lektorski pregledano. Kako je vaše mišljenje o tome? Znači, kao i kod prethodnih tema što smo zaključili u ovoj emisiji za sad, da jednostavno potpuno se razlikuje ono što ovdje jezikoslovci kažu da je normalno od onoga što internacionalna svjetska lingvistika kaže da je lingvistika. Dobivate potpuno ovdje jednu suprotnu sliku o sociolingvistici i lingvistici nego što je ona u stvarnosti. Tako isto i sa lektorima. Potpuno isto s lektorima. Dakle, nigdje u svijetu nema ovo što je kod nas. A to je da lektori ispravljaju tekstove odraslim pismenim ljudima koji ih na svom materinskom jeziku pišu. To nema nigdje. Znači da lektori čak pritom i ne pitaju autora slaže li se s tim da mu nešto izmjene. Da lektori vrše znači nekakav odstrel riječi navedenih na nekakvim listama nepodobnosti. To je vani u inozemstvu nezamislivo. U inozemstvu ne postoji uopće takva institucija lektora. Redaktori postoje. Ako postoji ponegdje lektor, u Austriji, na primjer, on radi sasvim drugi posao od onoga što mi mislimo da lektori radi. Kako će ovo opravdati ti ljudi svoje zanimanje? Znači, on ne radi to, nego lektor